U Doboistoku i na 23. sjednici općinskog vijeća nastavljena je praksa brzih sjednica bez puno rasprave. Bez rasprave je prihvaćen zapisnik sa prošle sjednice i na dnevni red uvršten prijedlog akcionog plana za djecu općine Doboistok za period 2019-2021. godina. Od decembra mjeseca provedena je procedura prijavljivanja, odnosno kandidovanja za ova općinska priznanja i komisija je provela davan prijedlog za dodjelu općinskih priznanja. Biće dodjeljivanje priznanja na svečanoj sjednici povodom dana općine i povodom dana brigade. Sljedeća tačka koju trebamo napomenuti je razmatranje svoje prijedloga odluke o utvrđivanju javnog interesa za rekonstrukciju raskrsnice sa semaforizacijom Krukovnice i druga faza. Naime, ranije je urađena rekonstrukcija ove raskrsnice, ali to je samo jedna faza i pokazalo se da to nije funkcionalno. Sad je sve pripremljeno da se pređe u drugu fazu kako bi ova raskrsnica dobila svoju funkcionalnost. Treća tačka dnevnog reda je razmatranje izvještaja o realizaciji programa rada općinskog vijeća za Doboistok za 2018. godinu. Znači, ovdje smo mi dobili sažetak svih naših odluka i odluka koje smo donijeli u protekloj godini ovaj saziv općinskog vijeća. I svakako imamo razmatranje plana programa aktivnosti za obilježavanje dana nezavisnosti BiH i dana općine koji je 10. marta. I imali smo još jednu dodatnu tačku, prijedlog akcijnog plana za djecu općine Doboistok koja je obuhvatila, znači, zajedno sa World Vision nevladnom organizacijom aktivnosti koje će pomoći u ovoj kategoriji stanovništva naše općine. Neke odluke usvojene na 23. sjednici općinskog vijeća uslov su za kvalitetan rad lokalne vlasti u Doboistoku i u 2019. godini. Posebno je značajna odluka o utvrđivanju javnog interesa raskrsnice u Klokotnici, jer je plan da se do kraja uredi ova raskrsnica koja je od velike važnosti za Doboistok, ali i za neke mjesne zajednice općine Gračanica.